mi nemamo tu populaciju. Znači, mi smo mala država, mi nemamo tu populaciju liječnika koji bi mogli si priuštiti to. To je bila moja želja, ja sam to htjela vidjeti. Mislim, kažem, ja nisam znala što ne znam dok nisam došla kod profesora. I mislim da puno ljudi kod nas, čak i mojih kolega, nažalost ne zna gdje je sve to otišlo i koliko se tu može. Pa uvijek vam je to izazov. Prvo dati dijagnozu tu, donijeti odluku i biti sigurni u tu odluku da je stvarno tako. Mislim, ok, kad vidite na ultrazvuku da nažalost dijete nema rukice, nogice, to je vrlo jasno. Neke stvari u mozgu nikad nisu do kraja definirane. I sad objašnjavati nešto u postocima, a žena pokraj vas plače, je isto malo teško. Nadam se da nikad neću izgubiti tu empatiju i da nikad neću oguglat na to što me svi pitaju jel si oguglala. Pa ne, i dalje ne spavam kad se to desi ili kad to moram priopćiti. Od najbanalnijih stvari, koje nikad nisu banalne ljudima, do toga da neko ima rascijep usnice, nepca, prvi put kad to žena čuje je njoj šok. Ne? To izgovoriti, morate imati dozu empatije. U Engleskoj, kad se specijaliziramo da dobijemo njihovu licencu da možemo raditi kao doktor, vi morate položiti ispit na kojem pričate sa čovjekom koji vas ispituje, koji se pravi da je pacijent, i jedan od kako bi rekla, ocjena, što vam ocjenjuju, je empatija vaša. Vjerojatno ne bi bila tu da sam nešto drugačije izabrala. Neki savjet, jel postoji nešto što razmišljate, ok, nije bilo jednostavno... Pa da, možda bi si rekla, ok, možeš ti to, daj se malo fokusiraj. I rekla bi si ono da uvijek čitaj što si pišeš u bilježnicu. Imala sam jednu fora motivacijsku. Mislim da je to nekog mađioničara, ne znam otkud sam to našla. Kad sam bila klinka, to sam rekla. Ali ne znam kako to kažem na hrvatskom, ali mogu vam reći na engleskom. Rekao je, the impossible can be achieved instantly. For miracles you have to wait a bit longer. I to sam uvijek imala, kao ono, mogu ja sve. Možeš sve, možeš. Samo treba biti strpljiv za neke stvari. Da, uvijek ima next, naravno. Ali što se tiče nekakvih tektonskih promjena, ne, skučila sam se. Pustila korijenje. Sad, kako bi rekla moja kuma, kao onako budistički ima taj pristup, i ona je Vjetnamka. Kaže ono, home is where your heart is, and now you finally found your spot under the sun. Tako da sam našla to mjesto pod suncem, doslovce je pod suncem napokon, nakon Londona.